Osječki Donji grad sa svojih je više od 11.000 žitelja te 60-ak ulica, naselja i trgova, jedna od najvećih gradskih četvrti koje sa svim svojim obilježjima, tržnicom, poštom i domom zdravlja te svim ostalim društvenim sadržajima predstavlja jednu potpuno zaokruženu i gotovo samostalnu urbanu cjelinu. Prioriteti za 2022. godinu su u iznosu od 583.100 kuna. Od toga ide za nogostupe 250.000 kuna, za nerazvrstane ceste ide 200.000 kuna, za rasvjetu ide 83.000 kuna i za urbanu opremu 53.100 kuna. Pored navedenog, uskoro će početi temeljita rekonstrukcija Mostarske ulice. Startamo sada, evo, ovih dana, popravlja se vrijeme, znači može početi radovi, tako da je sve dogovoreno, radit ćemo u cijelom obliku Mostarsku ulicu. To znači preasfaltiranje Mostarske ulice, za koju ćemo izdvojiti negdje oko 400.000 kuna. S tim da nam je tu pomogao grad i gradonačelnik, tako da bi tu investiciju lakše podržali, da li bi imali za naše ostale potrebe. Jel? I u ovom prilikom, evo, zahvaljujem gradu i gradonačelniku Ivanu Radiću što nam se podržao u lijepom financijskom iznosu. I to nije sve što se tiče Mostarske ulice u Osječkom Donjem gradu. Što se tiče Mostarske ulice, to je ulica koja nije rađena već 50-ak godina, deretno stanju, udarne rupe, to će sve biti preasfaltirano. U najvećem dijelu, jedan mali dio smo napravili i prošle godine. Što se tiče nogostupa, nastojat ćemo napraviti, kad radimo već Mostarsku ulicu, znači asfaltiramo, napravit ćemo i nogostup koji je jako deretno stanju, tako da bi to bilo, da kažem, onako ljepše i ugodnije za življenje naših građana. Što se tiče ulaganja u urbanu opremu Donjeg grada, riječ je prvenstveno o brizi o najmlađoj populaciji ove gradske četvrti. Nastojat ćemo da obnovimo naše tu dječje igralište na Trgu bana Jelačića, da napravimo nova igrala, odnosno da popravimo te jedan dio sprava i da promijenimo sve tartane, znači podlogu dole koja je pod spravama, da se to izmjeni i promijeni i da to malo moderniziramo. A što se tiče još nerazvrstanih cesta i rasvjete, osvrnijem se prvo na rasvjetu. Rasvjetu želimo da popravimo u ulici Branka Šimića, Mostarskoj ulici. Tamo, znači, imamo stvarno jedne crne rupe koje bi trebalo posjetno osvijetiti. I to nije sve, jer izvan osnovnih proračunskih sredstava u 2022. godini u prometnu infrastrukturu Donjeg grada ulagati će se i iz drugih financijskih izvora. Gradonačelnik gospodin Ivan Radić se odlučio ući u tu investiciju da napravimo Cvjetkovu ulicu od Crkvene do Kišpatiće ulice, da izmijenimo kompletnu infrastrukturu. Ti bi troškovi trebali iznositi ca 2 miliona kuna. Poslije toga, znači, napravili bi dio ulice od INE, dio ulice Matije Gubca od INE do Zelenog polja i napravili bi ide cesta, to će nam napraviti Hrvatske ceste, dobra suradnja naravno uvijek sa našom državom i vladom, i to radimo od MIO Osijeka do Nemetina. Nema sumnje kako će nakon svih ovogodišnjih investicija Osječki Donji grad postati još poželjnije odredište za ugodan obiteljski život.